Evo, počeli smo s našom prvom sadnjom sezonskog cvijeća. Kako je komunalac preuzeo održavanje javnih zelenih površina grada Bjelovara, održavali smo redovno park košnjom. Sad su nam stigle i naše nove kosilice. Nastavljamo dalje, svoj park se kosi svakih 10-ak dana. Uz redovno održavanje košnjom skupljamo otpad sa zelenih površina. Redovno se vrši grabljenje, okopavanje grmlja i slični radovi. Sama sadnja cvijeća krenula je sa našim centralnim parkom. Ovdje sadimo begoniju, pelargoniju, radimo neke obrobe od alternatere, malo kao živicu podižemo. U krugove ćemo na jednoj gredici staviti malo tagetesa. A nastavljamo nakon centralnog parka sa sadnjom ostalih parkova, Trg hrvatskih branitelja, Trg Stjepana Radića, Trg kralja Tomislava i ostalih gredica na rotorima. Kroz par dana će naše pelargonije procvast, begonije već cvatu. Za 1 mjesec dana već možemo očekivati da će se i obrobi od alternatere podići. Već će to za mjesec dana biti konkretne cvjetne gredice. Nakon sadnje ćemo nastaviti svakodnevno održavati naše gredice sa zaljevanjem, okopavanjem, piciranjem i ostalim radovima.